S ljubavlju se brinem o svom tijelu, umu i emocijama. Ja sam božanski i prekrasan izraz života. Uživam u svojoj seksualnosti i u svemu što jesam. Volim sebe. Ja sam božanski izraz ljubavi. Volim i prihvaćam sebe takvu kakvu jesam. Svijet je sigurno i prijateljsko mjesto. Sigurna sam i u skladu sa životom. Ja živim sada. Svaki trenutak nosi nešto novo. Odabirem da vidim svoje vrijednosti. Volim i prihvaćam sebe. Sve se događa u pravo vrijeme i na pravom mjestu. Mojim životom uvijek rukovode božanske ispravne odluke. Oko sebe nalazim samo hrabrost i inteligenciju. Razvijam osjećaj vlastite vrijednosti. Mogu slobodno uživati u svom životu. Doživljavam radost u svim područjima svog života. Volim život. Sigurna sam, prekrasna sam baš na ovaj svoj način. Odabiram življenje. Odabiram radost i prihvaćam sebe. Nema razloga da se plašim osjećanja. Otvaram se prema životu. Spremna sam iskusiti život. Sigurna sam. Nema razloga da se bojim osjećati. Moji su osjećaji normalni i prihvatljivi. Volim i prihvaćam sebe. Sigurna sam. Život je siguran i radostan. Svoje misli oslobađam od prošlosti. S prošlošću je gotovo. Smirena sam. Ispunjena sam ljubavlju. Sada odabirem ljubav i prihvaćam sebe. Druge gledam s ljubavlju. Mogu slobodno preuzeti kontrolu nad svojim životom. Odabirem slobodu. Potpuno sam otvorena prema životu i radosti. Život gledam s ljubavlju. Volim i prihvaćam sebe. Dopuštam si krenuti naprijed. Mogu se slobodno kretati. Okružena sam i ispunjena mirom. S ljubavlju se oslobađam prošlosti. Oni su slobodni i ja sam slobodna. Sada je sve u redu u mom srcu. Volim i prihvaćam sebe. Ja sam voljena i volim. Krećem se naprijed s lakoćom i povjerenjem. Ja imam povjerenja i prepuštam se rijeci života. Ja sam potpuni izraz ljubavi i ljepote života. Volim i prihvaćam sebe. Brinem se o sebi. Dorasla sam svemu. Uspostavljam mir
i harmoniju u sebi i oko sebe. Sve je u redu. S lakoćom se rješavam svih problema iz prošlosti. Ljubav nas oslobađa svega što nam ne priliči. Opraštam svima. Opraštam sebi. Zaboravljam na sva prošla iskustva. Slobodna sam. Misli su mi prekrasne, jer sam takve odabrala. Osjećam ljubav prema sebi. Priznajem i prihvaćam da sam kreativna snaga u svom životu. Sada odabirem uživanje u svom životu. S ljubavlju postavljam svoje tijelo i um u ravnotežu. Sada odabiram misli od kojih se osjećam dobro. Sigurna sam, volim i prihvaćam sebe. Vjerujem u život. Oslobađam se prošlosti i dopuštam da me vrijeme iscijeli svako područje mog života. Volim i prihvaćam sebe. Smirena sam, prekrasna sam. Volim i prihvaćam sebe. Smirena sam i spokojna. Sve je u redu. S lakoćom i ugodom oslobađam se svega što više ne trebam u svom životu. Potpuno, s ljubavlju, oslobađam se prošlosti. Ja sam ljubav. Volim život. Moje je prirodno pravo da slobodno i u potpunosti uživam u životu. Zaslužujem biti voljena. Sada odabirem življenje života u potpunosti. Rado se oslobađam prošlosti. Nemam straha od oslobađanja. Sada sam slobodna. Moje je životno pravo da živim potpuno i slobodno. Volim život. Volim sebe. Odabirem gledati život kao nešto vječno i ispunjeno radošću. Ja sam vječna, radosna i u miru sa svijetom oko sebe. Oslobađam se šeme u sebi koja privlači takvo iskustvo. Stvaram samo dobro u svom životu. Život voli mene. I ja volim život. Sada odabirem slobodan i potpun život. Sigurna sam. Iskreno vjerujem u život. Život je na mojoj strani. Nema razloga da ne uživam u svom tijelu. Uživam što sam žena. Sada odabirem harmoničke misli i dopuštam si ispunjenje radošću. Volim i odabirem sebe. Sigurna sam. Sigurna sam i u miru sa sobom i s drugima. Volim i prihvaćam sebe. S puno ljubavi gledam sebe
i sve što radim. Sigurna sam. Lako se krećem napred kroz život. Slušam Božji govor i uživam u svemu što čujem. Ja sam dio jedinstva. Opuštena sam i moj duh smiren. Slobodno mogu odrasti. Upravljam svojim životom i s lakoćom i radošću. Ovo dijete reagira samo na ljubav i misli ispunjene ljubavlju. Sve je u miru. Otvaram svoje srce i pjevam s radošću. U redu je da vičemo. Izražavam sebe slobodno i sa radošću. S lakoćom iznosim svoje misli i izražavam svoju kreativnost. Spremna sam mijenjati se. Sigurna sam i osigurana cijelo vrijeme. Ljubav me okružuje i štiti. Sve je u redu. Dajem i uzimam u savršenoj ravnoteži. Mogu slobodno biti što jesam. I moram drugima dopustiti da budu što jesu. Trebamo odrasti. Ja sam jedina koja ima moć i autoritet u svom životu. Slobodno mogu biti što jesam. Moj je život sladak. Koncentriram se na sebe i prihvaćam savršenstvo svog života. Sve je u redu. Oslobađam se svega što nije ljubav. Postoji vrijeme i prostor za sve što želim učiniti. Moj um je pročišćen i slobodan. Oslobađam se prošlosti i krećem u nešto novo. Sve je u redu. Bog me podržava. Ja sam normalna i prirodna. Uživam u svojoj vlastitoj seksualnosti i u svom tijelu. Prekrasna sam. Posvuda sam u ovom svijetu sigurna. Volim sebe i vjerujem u život. Moje tijelo i um su u ravnoteži. Ja upravljam svojim mislima. Savršeno sam sretna, ovakva kakva jesam. Volim i prihvaćam sebe. Oslobađam se svega što nije ljubav i radost. Napuštam prošlost i prelazim u nešto novo, svježe i životno. Ja sada dopuštam da se snaga moje seksualnosti iskaže s lakoćom i radošću. Mirna sam i usredotočena. Primit ćem se onome što je najbolje za mene. Dobro je svuda oko mene. Ja sam sigurna. S lakoćom opraštam. Volim sebe i imam za sebe samo riječi pohvale. U ravnoteži sam sa svojom stvaralaštvom. Znam samo za ljubav, mir i radost. Dopuštam sebi da budem sve ono
najbolje što mogu i zaslužujem u životu. Zaslužujem sve najbolje u životu. Volim i prihvaćam sebe i druge. Sigurna sam. Vjerujem da je život na mojoj strani. Izražavam se slobodno i s radošću. Osjećam se sigurnom da budem što jesam. Volim i prihvaćam sebe. Ja stvaram svoju radost. Odabirem da sam pobjednik u svom životu. Mi te okružujemo s ljubavlju i sigurnošću. Stvaramo okolnosti da ozdraviš. Ti si ljubav. Čim se oslobodim prošlosti, dolaze mi nove stvari od životnog značaja. Prepuštam se struji života. Gledam očima ljubavi. Postoji harmoničko rješenje i ja ga sada prihvaćam. Jedno sam sa životom. Svemir me u potpunosti podržava. Sve je u redu. Snažna sam građe i stabilna sam. Vjerujem životnom procesu. Sigurna sam. Ja sam radost života. Dajem i primam. Ja sam u skladu sa životnom radošću koju izražavam i primam u savršenom ritmu. Vjerujem da uvijek poduzimam prave akcije u svom životu. Smirena sam. Volim i prihvaćam sebe. Prepoznajem svoju vlastitu vrijednost. Prekrasna sam. Sada odabirem sretan život. Moj je život prepun radosti. Smirena sam. Hip hip, hura! U svakom danu nalazim radost. I slobodno tražim što želim. Nemam straha u istraživanju. Smirena sam. Znam da će me život uvijek podržati. Nadrastam sva svoja očekivanja. Inspirirana sam i vođena božanstvom. Ljubav iscjeljuje sav moj život. Oslobađam se prošlosti koja me sputava i prepuštam se sadašnjoj slobodi. Ne bojim se sebe. Mogu slobodno biti što jesam. I nema razloga da ne budem što jesam. Ja slobodno iskazujem sebe. Potpuno sam usmjerena na ljubav i radost zbog toga što sam živa. Prepuštam se rijeci života. Moj je duh smiren. Volim i prihvaćam sebe. Niti jedna osoba, mjesto ili stvar nema nikakve vlasti nad menom. Slobodna sam. S mirom i radošću prihvaćam sva nova iskustva. Ovaj duh poznaje svoj vlastiti identitet i on je stvaralačka točka božansko. Samo
izražavanja. Slobodno i s lakoćom govorim u svoje ime. Ja dokazujem svoju vlastitu snagu. Volim i odobravam sebe. Slobodna sam i sigurna. Božanski mir i harmonija koje me okružuju nalaze se u meni. Ja sam oaza mira, ljubavi i radosti. Osjećam se dobro u svome tijelu. Prihvaćam sebe kao ženu. Sve procese koji se odvijaju u mome tijelu prihvaćam kao prirodne i normalne. Volim i prihvaćam sebe. I dobro je što sam živa. Mogu slobodno biti što jesam. Dovoljno sam dobra, jer vjerujem u sebe. Prepuštam se rijeci života i znam da će mi život s lakoćom donijeti sve što mi je potrebno, jer život je na mojoj strani. Volim se i prihvaćam sebe. Volim i voljena sam. Stvaram mir u svom umu, tijelu i u svom svijetu. I sve je u redu. Sigurna sam i voljena. Volim i pazim na sebe. Ljubazna sam i nježna prema sebi. I sve je u redu. Oslobađam se šeme u svojoj svijesti koja stvara takva stanja. Spremna sam promijeniti se. Volim i prihvaćam sebe. Na ovo se dijete gleda s ljubavlju, suosjećanjem i razumijevanjem. I sve je u redu. U skladu sa životom dogledam druge, vidim sebe u njima i sviđa mi se ono što vidim. Uživam što sam živa. S ljubavlju upravljam svojim životom i umom. Život se stalno mijenja. Ja se lako prilagođavam novome. Prihvaćam život, prošlost, sadašnjost i budućnost. Život je vječan i ispunjen radošću. Radujem se svakom trenutku. Sigurna sam, vjerujem da će mi život donijeti sve najbolje. S lakoćom se krećem kroz vrijeme i prostor. Okružuje me samo ljubav. Mogu slobodno govoriti u svoje ime. Osjećam se sigurnom dok se izražavam. Komuniciram samo s ljubavlju. Odabirem misli prepune ljubavi i radosti. I tako stvaram jednak svijet oko sebe. Sigurna sam i slobodna. Oslanjam se na to da će me božanska mudrost i usmjeravanje kroz život zaštititi u svakom trenutku. Sigurna sam. Poduzimam sve ispravne odluke u svom životu. Oslobađam se svega starog i pozdravljam sve što je novo i sve je u redu. Kako razvijam sebe i svi se oko mene razvijaju. Nježna sam i pažljiva
prema sebi i sve je u redu. Ja sam na beskrajnom putovanju kroz vječnost i imam puno vremena. Ja komuniciram svojim srcem i sve je u redu. Dok tonem u miran san, razmišljam o danu koji je upravo prošao i znam da me sutra čeka novi dan. Imam moć, snagu i znanje da se nosim sa svime u svom životu. Volim i prihvaćam sebe. Sigurna sam. Opraštam sebi, volim i prihvaćam sebe. Komuniciram s ljubavlju. Oslobađam se šeme koja me dovela u ovo stanje. Smirena sam. Ja mnogo vrijedim. Život je na mojoj strani. Dosegla sam osjećaj sigurnosti. Prepoznajem svoju vlastitu sposobnost intuicije. Gledam oko sebe s ljubavlju i radošću. Sada si stvaram život u koji volim gledati. I ja sada želim uvidjeti svoju vlastitu ljepotu i veličanstvenost. Život je vječan i prepun radosti. Nema opasnosti ako pogledam oko sebe. Smirena sam. Sada sam sigurna. I to ovdje gdje se nalazim. To i sama uviđam. Svijet gledam s ljubavlju i nježnošću. I sada volim i prihvaćam sebe. Stvaram samo mir i harmoniju u sebi i u svojoj okolini. Zaslužujem se dobro osjećati. Moje misli teku s lakoćom i slobodno. Lako se krećem od ideje do ideje. I sada otkrivam da sam u stvari prekrasna. Odabirem voljeti sebe i u sebi uživati. Sigurna sam i u potpunosti se prilagođavam svakoj situaciji. Opuštam se jer znam da sam sigurna. Život je na mojoj strani i ja vjerujem u život. Postoji vrijeme i mjesto za sve što trebam učiniti. Smirena sam. Sada ja preuzimam kontrolu nad svojim umom i životom. Ja sam snažna i dinamična žena. Svaki dio mog tijela savršeno funkcionira. Ja volim sebe. Dopuštam svome umu da me opusti i smiri. U meni su i oko mene jasnoća i harmonija. U miru sam sa svojim osjećajima, sigurna sam ovdje gdje jesam. Ja sama stvaram svoju vlastitu sigurnost, volim i prihvaćam sebe. Gledam oko sebe s ljubavlju i razumijevanjem i sva moja iskustva doživljavam sa ljubavlju. Sve te pojedinosti dogodit će se same od sebe. Ja mogu uživati u radosti života, zaslužujem i prihvaćam sve najbolje u svom životu, volim i prihvaćam sebe.
Odlučila sam biti što jesam. Prihvaćam se takvu kakva jesam. Dišem slobodno i punim plućima. Sigurna sam. Imam povjerenje u život. Sigurna sam i sve u redu. S radošću se oslobađam prošlosti. Život je čaroban, a ja sam prekrasna.